Dobar dan i dobrodošli. Ovo je Hrvatski branitelj, a s nama je danas gospodin Vlado Marić, hrvatski ratni veteran, invalid i aktivist civilnog društva. Dobro večer. Eto, recite nam, vi ste, za razliku od većine branitelja koji ovdje dolaze, osim u HVIDRI, angažirani i u udrugama civilnog društva koji nisu braniteljske, dakle. Tako, ja sam smatrao da su hrvatski branitelji veliki potencijal koji jednostavno nije iskorišten. Na neki način dali smo u Domovinskom ratu svoj obol i onda je jednostavno izostao jedan program resocijalizacije, uključivanja hrvatskih branitelja u civilno društvo i budući da sam pratio i rad međunarodnih organizacija, institucija od humanitarnih nadalje, shvatio sam da Hrvatskoj to nedostaje. U Hrvatskoj su se pojavile udruge civilnog društva koje su, mi smo ih često puta zvali kolokvijalno, plaćenici stranih država. Mislim, nemamo ništa protiv određenih projekata, ja prvi, koji razvijaju stvarno demokraciju u pravom smislu, toleranciju, pluralizam i sve ostalo. Međutim, kod nas je ta pojava bila učestala u smislu na način da se svrstavalo ideološki. Znači, s jedne strane su udruge civilnog društva, s druge su branitelji i između je rov, je li? Tako je, da, jednostavno, dosta je to ispolitizirano i ostalo sam odlučio se uključiti u taj civilni sektor i kada bi bio i aktivan u udrugama branitelja, često puta sam nastojao i zalagao se za to da se te udruge otvaraju prema civilnom društvu, zato što nije rješenje da se mi začahurimo, da imamo svoje klubove. Znači, je strani problem bio tu u tom nesporazumu između civilnog društva braniteljsko ili civilnih udruga? Znamo da su mnogo njih bile stvarno i neprijateljski dosta raspoloženi. Naravno, ima i u nama grešaka, hrvatskim braniteljima, gdje nismo dovoljno shvatili važnost uključivanja u civilni sektor, a s druge strane smo bili prepušteni sami sebi. Nas su i institucije koje nisu dobro organizirane dan danas, pa i razna ministarstva, od Ministarstva hrvatskih branitelja dalje, često se to puta politiziralo. Svaka politička opcija koja dođe na vlast ima svoje nekakve, pod navodnicima, hrvatske branitelje ili udruge i tako dalje. I nažalost hrvatski branitelji su često puta nasjedali na te nekakve trikove, s obzirom neka sredstva ako bi dobili iz proračuna za razvoj nekih stvari, ali to je bilo kap u moru u odnosu na ono što su dobivali udruge civilnog društva iz inozemstva. Tu se ne libim reći od Soroša nadalje, koji pod krinkom razvoja medija, demokracije i ostalo, u stvari su utjecali na politički spektar ovdje u Hrvatskoj. Tako da sam ja shvatio davno da mi moramo se uključiti u taj civilni dio i dati svoj doprinos da se jednostavno i buduće generacije i naša djeca uključe u rad braniteljskih udruga, ne samo kad mi jednog dana odemo, da ne ostane ništa iza nas. Mi to trebamo prepustiti našoj djeci. Eto, prije nego nastavimo s tim dijelom oko udruga, samo nam ukratko recite vaš ratni put, kako ste se vi našli u toj priči i kako ste postali branitelj, veteran? Pa ja sam uvijek imao želju biti profesionalni vojnik ili policajac i tako dalje od malena, međutim, nije mi se sviđao prošli sustav. Otac mi je bio zatvaran, radi toga što nije volio Josipa Broza Tita i onda jednostavno imao sam verziju prema policiji, naravno kad je došla 90. godina, kad je počelo stvaranje kroz demokratsko društvo Hrvatske policije, ja sam se javio ovdje u Zagreb 5.8.90. na tečaj za prve hrvatske redarstvenike. Nažalost, taj tečaj nije bio završen do kraja jer je počela balvan revolucija. Tako je, pa su mnogi se našli odmah u ratu sa nezavršenim tečajem dolje u Glini ili gdje već. Da, mi smo onda, nas jedan dio od 1700 polaznika tog tečaja otišli, ja među njima početkom 9. mjeseca u antirejšku jedinicu Lužu, koja je bila prva postrojba koja je stvarana, organizirana, znači legalna u okviru postojećih zakona, znači 7.9. i osnovana 90. godine. I od tada sam nastavio svoj ratni put kroz tu postrojbu do 9.9.93. godine. Tada sam bio ranjen u akciji Medački džep u Lici. Poslije toga sam se malo oporavio i karijeru sam dalje nastavio u Ministarstvu obrane do 2002. godine. Poslije 2002. uključujem se u rad udruga i civilnog sektora. Bili ste u HVIDRI, ali prvo u Slavonskom Brodu, pa sada u Maksimiru? Prvo sam bio ovdje u Zagrebu, u HVIDRI, u svojoj udruzi antiterorističke jedinice Lučko, znači ratnih pripadnika. U udruzi sam prvi hrvatski redarstvenik. Uvijek sam se držao, što se tiče branitelja udruga, onih gdje sam pripadao. Nisam nekako volio ove udruge uopćene. Znači, zna se gdje sam pripadao i mislim da bi to bio puno ispravniji put da su ljudi išli one udruge gdje
su bili u domicilnim postrojbama. Ne bi se onda događalo da je neko u 5 različitih udruga, pa je to teško spojiti. Dragovoljci, veterani, te općene stvari, ja sam malo skeptičan prema tom dijelu, bilo je najbolje tamo gdje si bio, nastavljaš razvijati vrijednosti. Znači u Domovinskom ratu te postrojbe koje... Da, čuo sam od dosta ljudi koji su, pogotovo HVIDRI, i dosta kritika na račun same organizacije velike brojnosti udruga i... Pa to je, nažalost, taj zakon... Bilo i sukoba s politikom i tako. Zakon što je omogućio da, ne znam, 3 branitelja naprave udrugu, što isto, to je demokratski, lijepo zvuči, ali to nije dobro i taj korpus branitelji se jednostavno rascjepkao, a to politici uvijek odgovara, zavadi pa vladaj i onda normalno, svako bi htio biti predsjednik, svako bi htio biti na čelu neke udruge i onda to nije funkcioniralo. Naravno da sam ja s vremenom... Inače, dozvolite da vidimo u kojem ste činu završili rat? Ja sam osobni čin mi je bojnik, a u pukovničkoj sam mirovini. Dobro. Uglavnom, znači, vi ste nakon rata još nastavili angažman u MORH-u, ali vi ste bili, između ostaloga, ajmo to reći, i politički angažirani. Bili ste savjetnik predsjednika Ive Josipovića. Ja sam... Za braniteljska pitanja. Da, i to, ali prije toga bih htio se osvrnuti da sam ja bio u Ministarstvu obrane, na poslovima sigurnosti sam radio, na svom trenutku htio otići u mirovinu i nakon određenog perioda kad sam radio sa udrugama civilnog sektora, znači i braniteljskim, dobio sam poziv svoje udruge, znači ne politički, nego iako institucija predsjednika, naravno politička funkcija, ali države, ali ja sam na prijedlog svoje udruge antiterorističke jedinice Lučko-ratnih pripadnika prihvatio taj poziv i otišao sam za prvo člana Savjeta za ratne veterane u uredu predsjednika koji je uspostavljen prvi puta prije i u vrijeme Mesića kao predsjednika i Tuđmana. Taj savjet nije postojao. Kad smo sve razmotrili, shvatili smo ipak možda da nije loše da institucija predsjednika ima i jedan savjet za branitelje i nakon nekog vremena ja sam postao predsjednik tog savjeta i samim tim postao savjetnik predsjednika Republike Hrvatske. I recite, je li to funkcioniralo barem neko vrijeme? Pa ja sam... Na relaciji Savjet Josipović. Ja sam imao dosta problema u smislu nerazumijevanja hrvatskih branitelja, jer su često puta politizirali tu funkciju, misli ako je sad predsjednik ovaj ili onaj, to nije moja opcija, ne treba tamo uopće ni ići, a ja sam drugačijeg razmišljanja, ja sam uvijek razmišljao na način da institucija predsjednika, ma ko on bio, da mi moramo hrvatski branitelji biti prisutni i davati svoj određeni doprinos. Tako da Pantovčak bi trebao biti otvoren za sve, a ne sad 10 godina Mesića, nije moja opcija, pa ne smije tamo niko doći, pa 5 godina Josipovića, pa isto, znači branitelji bi neki način... Vi smatrali da bi branitelji trebali biti otvoreniji prema tome da sudjeluju u društvenim i političkim zbivanjima, neovisno o tome tko je biran na čelo raznih institucija. Zato što ja sam na prijedlog udruge, nisam na prijedlog neke političke stranke bio gore, a institucija predsjednika nije u Kragujevcu, ona je u Republici Hrvatskoj, to je naša država i mislim da svi trebamo dalje ju graditi i dati određeni doprinos za nju. Ja sam u tom dijelu jako ponosan što sam gore bio na način koji sam radio, zato što sam stvarno dao veliki doprinos sa kolegama, nas još bilo sve skupa 10 u tom savjetu. Evo recimo primjerice, u moje vrijeme sve specijalne postrojbe MUP-a su odlikovane, što prije nije se događalo. Znači ja sam gore bio od 2010. do 2014. Bio sam na kraju dao ostavku, ali te postrojbe niko se nije sjetio odlikovati na način da postrojba dobije odlikovanje, da ima ratnu zastavu, da to je sve ono išlo pojedinčno. To je bilo jedno dosta turbulentno vrijeme zapravo gdje se odnos prema braniteljima jako prelamao. S jedne strane je bio jedan tada dosta neprijateljski stav medija o braniteljskoj populaciji, čak puno više nego danas. S druge strane, to je bilo vrijeme osude pa oslobođenja generala Gotovine. Tako je, bilo je... Predsjednik isto bio je taj zrakoplovi. Tako je, bilo je naravno vrijeme gore, sam baš bio na Pantovčaku kad je Gotovina došao na Pantovčak kad je bio primljen od strane predsjednika, ali htio bih reći da u moje vrijeme ja sam težio tome da se ispravljaju nepravde prema hrvatskim braniteljima. Ja sam bio tamo znači 4,5 godine i kroz te 4,5 godine mi zajedno, naš Savjet za ratne veterane, primio je blizu 5.000 hrvatskih branitelja prošlo kroz Pantovčak na različitim događanjima, obilježavanjima, godišnjicama bitaka i znači te sve ratne postrojbe
su tada bile, znači, u velikom broju gore, o primjerice, navešću primjer jednog Jean-Michela Nicolija. U moje vrijeme je njegova obitelj pozvana i majka je dobila odlikovanje zajedno sa bratom i sva moguća pažnja je posvećena i toj obitelji, to je pa Jan Blažević Čađo koji je sa Banovine opasao se eksplozivom. Za njega niko nije znao praktički u Hrvatskoj. A čovjek se upasao eksplozivom da bi spasio kolonu civila i bacio se na transporter srpske paravojske i tako je spasio tu kolonu, o njemu niko nije znao. Naravno da na prijedlog Ivice Panđa Orkana, njegove udruge, ja sam to bio ruške prihvatio, sam bio član savjeta i povjerenstva za odlikovanja i dali smo najveće moguće odlikovanje toj obitelji, zato što je to stvarno junački čin. Hrvatska to mi nije uopće znala. I tako, to su te stvari koje puno se pričalo o negativnostima, zapravo malo se pričalo o takvim požrtvovanim dijelima. Recite, kakva je bila atmosfera na Pantovčaku zapravo što se tiče uopće odnosa prema braniteljima kad ste došli? Jeste li tu uspjeli nešto smatrate ili popraviti, promijeniti kao savjet? Ja mislim da jesmo, naravno, politika kao politika. Možda su gore neki mislili od Dejana Jovića, Sinše Tatalovića, pa možda i samog Josipovića. Evo, nek imamo za ukras i tu priču, međutim, to je pitanje zapravo, mi se nismo dali, ja prvi, ja sam znao progovoriti, evo primjerice, jednom trenutku su me htjeli i smijeniti kad sam bio njegov izaslanik u Gvozdanskom. Znači, Gvozdansko je poznato, nažalost, tek sad ulazi u škole polako i u hrvatsku javnost, ali poznato kao što je Alamo, kao što je Masada za Židove, Alamo za Amerikance. To vam je Gvozdansko, recimo, bi trebalo biti za Hrvate. Tamo komotno bi se mogla i prisega za ročne vojnike odvijati, zato što je to Gvozdansko se branilo, 5 navrata se obranilo od Turaka i tek 5. puta su se smrzli, nisu se htjeli ni 200-tinjak u toj kuli Gvozdansko, znači nisu se htjeli predati, nego su se posmrzavali, gdje su čak i Ferhat Paša Sokolić, koji više navrata pokušavao tu utvrdu osvojiti, davali su im mogućnost da napuste, da će ih osloboditi, samo da napuste to područje, oni nisu htjeli, oni su, znači, smrznuli se gore na toj kuli i pokazali svojim primjerom svoje velejunaštvo i tako da je mene to veselo. Jednom prigodom sam bio izaslanik i tamo je, to je bilo, znači, 1578. ta događanja, ali i u Drugom svjetskom ratu su tamo Hrvati stradavali i primjerice jedna obitelj Grabarević, njih je 12 poginulo od 15 godina nadalje, a na spomen ploči je pisalo 55 osoba imena iz tog Gvozdanskog u Drugom svjetskom ratu, kada su partizani napali to selo i poubijali sve. I ja sam to u svom govoru rekao javno, da su partizani počinili zločin. Pa su htjeli smijeniti. Naravno, onda je HINA dala informaciju, onda normalno digli su se svi da rušim temelje antifašizma, ovi lijevi i političke opcije, od Fumića nadalje njihove udruge partizana. I onda me Josipović zvao na razgovor i rekao, nisu znali što sam ja rekao, ali ja sam uvijek sam sebi pripremao govore, nisam dozvolio da mi piše Dejan Jović ili neko drugi, nego sam ispričao tu priču kroz povijest. Jeste surađivali sa Dejanom Jovićem išta ili... Pa jako malo. On je bio za druga pitanja, međutim, on je znao lektorirati, govore i cenzurirat. Međutim, ja to nisam dozvoljavao, tako da nisu znali što sam ja tada rekao, pa mi Josipović zvao na razgovor. Jer stekao sam da je bio najutjecajniji nekako osoba u tom Josipovićem krugu oko njega. Pa bio je utjecan, ali on je pretjerao, pa i čak njega Josipović smijenio. I onda, kad je bio udar na mene da se mene smijeni, ali nisu imali argumente, zato što ja nisam izmislio ništa. Ja sam rekao... Ratni zločin uvijek se govorilo, kada se govorilo o Oluji, da je ratni zločin bez obzira od koga je počinio. Prvi Josipović, predsjednik tada Josipović, je govorio ratni zločin. Ja sam samo ponovio, predsjedniče, pa vi ste rekli da je ratni zločin koga je počinio. Ovdje su partizani počinili, ubili su 55 Hrvata, civila i stanovnika tog sela. I ko sam ja da to negiram? Spomen ploče, ja sam samo ponovio činjenicu. Znači to da je ratni zločin, uvijek ratni zločin, bez obzira od koga je počinio, se ipak odnosilo vjerojatno samo na Domovinski rat. Nažalost, mi smo plaćali tu cijenu. Tako izgleda. No dobro, recite, vi ste se na kraju ipak razišli sa Josipovićem. Pa onda je došao trenutak, tada su pokušali smijeniti, pa nisu imali argumente, pa sam dalje ostao biti savjetnik, međutim, došla je situacija sa hrvatskim braniteljima ispred ministarstva koji su prosvjedovali nezadovoljstva i određenih nepravdi i ja sam tada ukazao Josipoviću na njegova pitanja što ja predlažem, što mislim da bi trebalo napraviti. Ja sam tamo rekao, bez da sam se libio bilo čega, da
bi on trebao smijeniti Utjecati na smjenu. da doprinos znači da se smijeni tada ministar Predrag Matić i Bojan Glavašević, koji su jednostavno bili razlog bunta, oni su bili razlog bunta. I to, ali katastrofalne izjave davali. Milan Matić je spominjao Bozanića, crkvu, mislim, to posao ministra hrvatskih branitelja nije, a hrvatski branitelji u prosvjedu traže pravo, on se bavi nekakvim drugim stvarima koje su skroz neprimjerene. Zapravo, okidač tog prosvjeda bila ona jedna vrlo, ne znam kako bih je nazvao, izjava Glavaševića da su zapravo svi kako to je bilo hrvatski branitelji nemaju PTSP. Srpski nemaju PTSP jer kako oni imaju, a hrvatski branitelji imaju, i nama jedan pomoćnik ministra takve izjave dava. Da, to je sugeriralo da Hrvate muči savjest, a ovi su se borili kao... To je jednostavno skandalozno, on je rekao da se on s tim ne bi složio, ja sam se zahvalio, rekao onda nek vas Fred Matić savjetuje i dao sam ostavku. No dobro, evo, ali ta izjava oko koje se zapravo vrti zadnjih puno godina se vrte braniteljske teme upravo oko tog prosvjeda koji je krenuo upravo te Glavaševića izjave, ona je bila dana na tribini Dokumente, koja je isto jedna nevladina organizacija. I tu je zapravo se stvaralo sustavno nakon rata jedno neprijateljstvo između nevladinih organizacija civilnog sektora i braniteljskih udruga. Vi ste sad tu rekli da vi zapravo želite poslušati kao jedan most gdje bi se branitelji otvorili prema tim udrugama, bar onima koje nisu otvoreno neprijateljske prema... Tako je, one koje su dobronamjerne i to je bi da se mi otvaramo znači prema civilnom sektoru hrvatskih građana, svom narodu, pa zajedno s hrvatskim narodom smo i ratovali, stvorili državu i naravno ne smijemo se otuđiti, mi sad biti jedna čahura koja je za sebe. Mi moramo znači otvoriti, evo primjerice kad sam bio u predsjedništvu HVIDRA Slavonski Brod, mi smo taj prostor otvorili, jednostavno te fešte smo smanjili kakve druženja u samoj HVIDRI na taj način da su se, ne znam, pekli odojci ili na taj način se nije funkcioniralo više, puno primjerenije kad su neki događaji, postoje mjesta koja su za to prikladnija, a mi smo recimo organizirali natjecanja robotike i jednostavno gdje će se i mladi znači uključiti u taj civilni sektor, da bi se hrvatski branitelji približili i na kraju krajeva i svoje da bi se reintegrirali na neki način u civilno društvo. Da, međutim, vi ste, vidim, aktivni ste u udrugama poput recimo Centar za ljudska prava, ili? Tako je, i u toj udruzi sam aktivan, razvijamo demokraciju na svoj hrvatski način, znači na jedan primjeren, surađujemo s nekim drugim udrugama, organiziramo neke tiskovne konferencije i tako. Ali aktivni ste i u jednoj isto zanimljivoj udruzi, a to je udruga navijača Dinama. Ne, ja sam bio predsjednik kluba navijača Uvijek vjerni, Hrvatske nogometne reprezentacije. Reprezentacije bio sam i dopredsjednik i član obični, tako da sam prošao sve faze u toj udruzi i to je jedna lijepa stvarno priča i radujem uvijek kad se i sjetim toga, volim nogomet, volim sport. Evo sad je bila jedna pobjeda bitna. Pa evo, niko sretniji od nas da smene velike Ruse, ipak je to za respekt pobijediti. Evo. Ali recite, i ta udruga se zapravo bavila navijačkom kulturom zapravo. Tako je. Ta udruga je jako važna zato što na razini Evropske unije i FIFA, UEFA imate odavno, primjerice Srbi su u tim programima gdje su uključeni njihovi navijači, te navijačke skupine koje zagovaraju, ima i kod njih normalno, ima oni koji su normalno, ima i oni koji nisu, ali ove su se uključile u taj sustav gdje su bile i financirane, ali svaki nogometni savez ima mogućnost imati svoju udrugu kao partnera s kojom će surađivati, koja će se integrirati, znači uvijek vjernije, znači udruga s kojom Hrvatski nogometni savez oficijalno surađuje. Surađuje, to je normalno, to je i strani savezi svake države, druge imaju tu mogućnost. I koji su zapravo, znači, vaši program? Pa program je, znači, ne nasilju, neredu na utakmicama, rasizmu i ostalim stvarima koje su negativne, znači da dolaze obitelji na utakmice, to je krajnji cilj. Znači, huliganizmu i vaše djelovanje u sklopu te organizacije civilnog društva znači usmjereno znači na borbu protiv huliganizma, rasizma, svih nasilja na nogometnim terenima. Nama su čak dolazili iz UEFA i bili su jako zadovoljni kad su vidjeli prezentaciju naših aktivnosti, mi smo išli na utakmice, a jedna od mojih misija je bila da povežemo i branitelje
kroz navijanje, znači da braniteljske udruge i branitelji dođu na utakmice, naravno na taj način će biti veći autoritet kad dođe hrvatski branitelj invalid bez noge ili bez ruke na tribinu, normalno da će onaj huligan ipak imati malo respekta pa će ipak i novi uzor. Vidim baš su danas reakcije, evo na ovu utakmicu od nedjelje, neki se bune i u Hrvatskoj iz SDP-a i bune se naravno preko Srbije, se skandiralo u Vukovaru da je to neprihvatljivo, da je Pa oni nikako shvati da je za nas Vukovar svetinja kao i Domovinski rat i Oluja i to će tako biti. Da je to politička poruka, da je to... To će zauvijek tako biti, ali oni nikako shvati da su oni jednostavno bili agresori, a dok oni to ne shvate, neće biti. I naravno upitan je Thompson na tribinama, kao glazba, ali pretpostavljam da će i to ostati. Pa evo vidite, ne može niko protiv naroda, čak nažalost neki krugovi našim političkim opcijama, pogotovo lijevim, su i dan danas protiv Thompsona, ali ne možete protiv toga, to je dobra namjera, ta pjesma nikog ne vrijeđa, nikog u negativnom smislu ne spominje, tako da je apsurd zabranjivati takvu vrstu pjesme koja je prihvaćena među navijačima. Da, recite, gdje biste još spomenuli svoj aktivistički rad, u kojem ste sve, na čemu ste zadnje vrijeme aktivni? Pa ja sam dosta vremena potrošio i u sportu i znači često puta sam išao nogometne utakmice, pomagao sam i nogometnim klubovima, sve sam to radio na volonterski način, bio sam i jesam još uvijek i član udruge Vila Velebita Ličana, znao sam u časopisu Vila Velebita i neke tekstove objavljivati, pogotovo braniteljske teme, povijesne, sportske, kad bi hrvatska reprezentacija negdje igrala, objasnio bi, ako je bio na toj utakmici, svoje viđenje tih stvari i jednostavno, evo, sve što je pozitivno ja sam spreman prihvatiti. Vizija Croatica mi je jedna isto zanimljiva priča. Pa spomenimo viziju Croaticu, tako je. Budući da sam ranjavan u Domovinskom ratu, pa su me pozvali, bi ja htio sudjelovati u aktivnostima. Vizija Croatica je zagovarala da se spriječi prodaja i divlja privatizacija Imunološkog zavoda, to je bilo prije više godina, kad je još bilo vrijeme da se puno toga spasi i recimo uspio sam sa kolegama nešto što mnogima nije uspjelo, okupiti sve braniteljske udruge i civilnog i braniteljskog opredjeljenja i organizirali smo jednom prilikom prosvjed na Markovom trgu. Što je zanimljivo? Zanimljivo je to da su svi obukli Vizija Croatica majice, od dokumente što ste spomenuli, GONG-a pa nadalje, do hrvatskih branitelja i njihovih udruga koji su bili svi zajedno i na tom prosvjedu su iskazali nezadovoljstvo ako se dođe do toga, tada je bila Milanovićeva vlada, da se dogodi prodavanje Imunološkog, jer Imunološki je prevažan za Hrvatsku, to je tema nacionalne sigurnosti, nažalost mnogi toga nisu svjesni i mi smo tada uspjeli, znači nije se tada gledalo ko je lijevo, ko je desno, nego jednostavno išlo sam po logici da hrvatske udruge ne ističu svoj naziv, ne znam, 108. prva gardijska, 9. ili neka druga postrojba, nego hrvatski branitelji Vukovarsko-srijemske županije, Dubrovačko-neretvanske, Zadarske i tako redom, da jednostavno izbjegnemo taj dio. Znači uspjeli ste na jednom mjestu okupiti, ajmo reći, ljute ideološke neprijatelje. Tako je, to je ono jednostavno čudo. Milanovićovi nisu mogli vjerovati da jedna Uršula Raukar uzme mikrofon i govori protiv tadašnje vlade koja je SDP-ova i mislim tako da je to bilo jako zanimljivo. Da, i recite, ali vaša motivacija je bila oko spasa Imunološkog i to što ste među ostalim ranjavani u ratu? Tako je, zato su me i pozvali, jer je ta važnost krvi, da naravno kad dobijete krv moramo biti potpuno otvoreni, drugačije kad dobijete genetski koja je ovdje s ovog područja nego kad dođe iz nekog drugog kontinenta i otpornija i naravno da jači imunitet i tako dalje. Tako da je to bio jedan od motiva da sam shvatio i sam važnost krvi, a mi smo i otkrili cjepiva kao institut od Plive, pa sjetite se i Sumameda i antibiotika i ostalo. Mi smo imali jako velike vrijednosti u tom dijelu i te sojeve koji se još uvijek čuvaju u državnoj agenciji. Međutim, nažalost, neki sitni uski interesi su godinama devastirali. Usudio se reći od 90. nadalje da su svi ministri imaju određenu odgovornost za Imunološki, što nije u pravom smislu sačuvan, zaživio, mogao se nadograđivati. Imali smo te međunarodne sve još uvijek dozvole, cjepiva, a ne možete vi, možete milijarde uložiti, niko ne garantira da ćete vi otkriti novo cjepivo ili nešto. Tako da je to
stvarno Bogom dano i strukture koje su do toga došle, trebalo je to jednostavno po svaku cijenu sačuvati. Međutim, dogodilo se i dan danas, tada su i radnici nisu plaće dobivali, što nam je bilo motiv, 6 plaća nisu dobili u Imunološkom, da se dignemo, pa mislim, to je jako važno, znači sigurnost da ti ljudi opstanu tamo i da nam ne odlaze i doktori i liječnici. I to je se uspjelo u tom trenutku da SDP-ova vlada to ne proda, međutim dolazi sljedeća vlada HDZ-a, međutim oni su isto to stavili pod ustanovu i s vremenom jednostavno ljudi su počeli dobivati redovno plaće, međutim to nije ono što bi trebalo biti, to jednostavno evo, kao što vidimo sami se raspada i jednostavno izgubili smo ga, bojim se. No, ali ako ništa drugo, evo, uspjeli ste okupiti različite strane. Pa evo i to se dogodi, znači, njima je rečeno jednostavno, pa gledajte, krv možete ju dobiti od četnika, ustaše, ne znam koga, krvi, ne znate čija je to krv kad dođete po nju. Nemojte se dijeliti, idemo, shvatite da i vi lijevi morate čuvati nacionalne interese. Nema to kod nacionalne sigurnosti lijevi, desni, oveni, to je državni interes i moramo svi zajedno se boriti protiv toga. A recite, i smatrate li znači da možete ipak nekako braniteljsku populaciju otvoriti prema znači tim udrugama civilnog društva poput Centra za ljudska prava gdje sudjelujete i zapravo možda i njih malo utjecati na udruge civilnog društva da zapravo malo promijene svoj pogled na branitelje kao jednu u krajnjoj liniji ugroženu društvenu skupinu što oni zapravo danas u Hrvatskoj jesu. Ma ja se bojim da iako postoji jedna fama da je to privilegirana društvena skupina što tako izgleda zbog nekih možda institucija. Pa ja se bojim da oni to jednostavno zato i predstavljaju na način da je neko privilegiran i ostalo, ili kako shvatiti da neko bez noge može biti privilegiran. Većina to su kompleksi, oni nisu sudjelovali na način koji su trebali i mogli možda u Domovinskom ratu, i sad kad neko je, pa je to taj kompleks, jednostavno ta neprihvatljivost, a ali opet postoji to nepovjerenje branitelja veliko prema udrugama pa zato što se tako sektora postavljaju i recimo i medijski, vi nastupite u nekoj emisiji, oni to izrežu, prikažu na svoj način, izvuku iz konteksta, kad rade prilogi, naravno da postoji određeno nepovjerenje, ali velim, i mi se moramo sami otvarati i boriti se i mislim da kasno je za neke stvari, ipak nije prekasno da se još uvijek krene boljim putem. Dobro. Evo, hvala na razgovoru.